što drugo reći? Ima li još nešto? Evo, ako smo završili. Gospodin Milanović je danas opet prozvao i gospodina Panjožića i parlament koji ne reagira, što Njemačka zapravo se miješa u takve poslove BiH. Gledajte, Milanović je jedna vanjskopolitička štetočina kakvu Hrvatska nikada nije vidjela. Dakle, čovjek koji je napravio toliko štete Hrvatskoj i međunarodnim odnosima da nema koga nije izvrijeđao, nema koga nije uvrijedio, nema kome nije odbrusio i nema koje mostove nije porušio. Da mi vodimo vanjsku politiku kakvu vodi Milanović, ne bi bilo ni Schengena, ni eura, ni Pelješkog mosta, niti bi imali kvalitetne odnose sa susjednim zemljama, a da ne govorimo o tome što je izgovorio gospodinu Schmidtu, što je izgovorio Sjedinjenim Američkim Državama, što je izgovorio Njemačkoj, Francuskoj, Sloveniji, Srbiji, Bosni, Hercegovini, Mađarskoj. Nema koga nije uvrijedio. Ako je to nekakva vanjska politika na koju bi se neko od nas trebao referirati, onda se možemo ovako referirati, točko. On je predsjednik, govori što govori, govori ima sebe i svoje institucije, ali na sreću ne predstavlja cjelovitu vanjsku politiku Hrvatske. Svi ti ljudi, nakon što čuju njegovo, onda zovu nas i kažu hvala Bogu da postojite, da nema vas, ne znam što bi o Hrvatskoj mislili. To je bit i to hrvatski narod mora shvatiti, a to posebno, ovaj put apeliram, moraju shvatiti Hrvati u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujući njegovoj politici, nitko u međunarodnoj zajednici nije više voljan pomagati da se riješi hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. Se ne može vrijeđati sve druge i očekivati da onda ti isti drugi pomažu i Hrvatsku i Hrvati. To je abeceda i bontona i normalnog ponašanja među ljudima, a sigurno je i isti način i modalitet suradnje između država. On to očito je zaboravio, ja sam mislio da to možda nekada ranije znao, ali valjda misli da je sada u fazi nekakvog drskog govorenja svakome svega onoga što ga ide na način primitivan, vulgaran, divljački, prostački, kako radi prema drugim političarima, novinarima, komentatorima, svima koji dovode u pitanje njegove aktivnosti. Ali ako mu je to stil, ok, odgovara je za to. Ako dio Hrvata to cijeni, meni je to žao, žao mi je ljudi koji njemu daju povjerenje. Međutim, na sreću postojimo mi, postoji odgovorna, ozbiljna politika, politika koja donosi rezultate, zahvaljujući koje imamo izlaze iz energetske krize, iz prehrambene krize, iz krize COVID-a, iz krize Agrokora, rast plaća, prosječnih, medijalnih, minimalnih, rast BDP-a, bolju prometnu povezanost, integriranje među samo je 15 država svijeta, odnosno Europe i u NATO, i Europsku uniju, u Schengenu, i euro području. Hrvatska je jedna od njih. To sigurno nije zahvaljujući njemu. Važno je da to znamo. Moramo to stalno naglašavati, malo glasnije očito jer dio ljudi to od godišnjih odmora ne prati. Malo prije tu bio ministar zdravstva, ne vidim da, međutim, ovo je problem. Tisuću vaših liječnika. Ne znam da su kuvertirali ostalo. Zašto? Zašto su kuvertirali? Ako odite na COP, dakle centralni obračun plaća, pronađite predsjednik Vlade, pronađite ministar zdravstva, čak košte i Milanovića tražite, i onda pogledajte liječnika u Hrvatskoj.